Pulski vodovod uskoro kreće sa realizacijom velikog infrastrukturnog projekta aglomeracija Pula Sjever, koji bi trebao trajno riješiti pitanje kvalitetne vodoopskrbe te sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda. S planovima projekta krenulo se još prije 10 godina, te su u međuvremenu izrađene sve potrebne studije, projektna dokumentacija, dozvole te riješeni imovinsko-pravni odnosi. Projekt je podijeljen u 6 faza nabavke opreme, usluga i radova. Prvo će se krenuti s izgradnjom uređaja za pročišćavanje otpadnih voda u Peroju. To je uređaj 42.000 ekvivalenata koji je ugovoren sa tvrtkom Hidroinženjering iz Ljubljane i krenulo je već provođenje samog projekta, odnosno provođenje investicije. Znači, tu je ugovoreno projektiranje, izgradnja i probni rad i puštanje uređaja u pogon. On je ugovoren po modelu žutog fidika, znači da sam izvođač radi projektnu dokumentaciju prema našim nekakvim tehničkim zahtjevima i parametrima, uvjetima koje smo mi zadali u natječajnoj dokumentaciji. Ne. Radovi bi trebali krenuti na jesen, a rok dovršetka izgradnje pročistača, koji će biti 2. stupnja, je lipanj 2026. Na jesen bi trebala krenuti i izgradnja mreže, a projekt se odnosi na grad Pulu, točnije područje Štinjana, općinu Fažana i grad Vodnjan. Sve skupa ćemo izgraditi nekih 25 km mreže sustava odvodnje, rekonstruirati nekih 12 km mreže odvodnje i oko 17, odnosno 18 km mreže vodoopskrbe. Projekt je vrijedan 45 milijuna eura i sufinancirati će se europskim sredstvima u visini od 33 milijuna eura, dok će ostatak od 12 milijuna biti podijeljen na 3 dijela po 4 milijuna na Hrvatske vode, Ministarstvo gospodarstva i jedinice lokalne samouprave na koje se odnosi. U planovima vodovoda je i realizacija projekta aglomeracije Pula Centar, koji je puno složeniji od aglomeracije Pula Sjever. Ja sam uvjeren da će se u tom narodnom razdoblju otvoriti i ova druga, ja rekao bi, drugi program financiranja koji i Ministarstvo gospodarstva, sad po novom bi to trebalo biti Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, gdje Hrvatske vode kao javna ustanova ulazi. Prema tome, očekujem da će se uskoro vjerojatno i tu desiti neke novine gdje ćemo imati mogućnosti prijava. Prvenstveno kad govorimo prijave se odnose na Pula Centar. Prema riječima direktora Krajcara, u planu je i proširenje i modernizacija vodoopskrbne mreže za cijelo područje bivše Puljštine, što će iziskivati značajna financijska sredstva.